koliko je lista po izbornim jedinicama i koliko je kandidata u 12. izbornoj jedinici. Sad, točno kandidata nismo uspjeli danas obraditi, jer smo bili ovdje do ranih jutarnjih sati i sad smo obrađivali sve za sjednicu, pa nismo stigli imati te preciznije statističke podatke. Ma naime, to je samo ovoga, ne bih to nazvao upozorenje, nego smo samo naveli medijima da uzmu u obzir tu činjenicu. S obzirom da upozorenje je donio Ustavni sud 18. travnja i DIP nema ovlasti da tumači doseg upozorenja Ustavnog suda, nego će to napraviti ustavni suci i vidjet ćemo kako će reagirati i da li će reagirati na ove naše priopćenje, ove naše stavove vezano uz, kako smo ga nazvali, redovni izborni blok i možebitni paralelni izborni blok ako bude onako kako nas mediji pitaju da bi moglo biti. Jedna je povučena. To je povučena lista u prvoj izbornoj jedinici stranke Pokret za životinje. A imamo i jednu stranku gdje smo odbili njihovih 11 lista jer je bio problem sa registracijom, ali oni ni nisu bili u tom trenutku u statistici. To je stranka Demokršćani. Naime, kod nje se dogodilo da je ta stranka registrirana 19. ožujka, a predsjednikova odluka je stupila na snagu 15. ožujka. Po zakonu o izborima zastupnika, pravo natjecanja kandidira imaju sve političke stranke koje su registrirane na dan kada stupi na snagu odluka. Znači, dan je bio 15. ožujka, stranka je dobila upis u registar 19. 4 dana nakon roka i zato je to odbijeno. Očekujemo vjerojatno da će se žaliti na našu odluku, a onda o tome odlučuje u roku 48 sati Ustavni sud.